Thank you.
нашому Творцю. Велича душа моя, Господине, віруючи в мою Богу,
Thank you.
Draga braće i sestre, dok se ovome svetom slavom spominjemo blaženog preminuća Seravskog oca, veliki čudesa što ih je Gospodin izveo po njemu, s pouzdanjem iznesemo pred njega svoje potrebe i potrebe cijeloga svijeta. Molimo ga za zazivajući. Po zagonu svetoga Franje, usliši nas Gospodine. Po zagonu svetoga Franje, usliši nas Gospodine. Gospodine, ti nam objavljuješ da vjerodostojno življenje evanđelja obnavlja crkvu u njezinoj blizini čovjeku ili jasnoći gledanja tvoga lica. Vodi i danas svoju crkvu putem evanđelja, ako bi svim ljudima mogla navještati istinu. Molimo te. Po zagonu svetoga Franje, usliši nas Gospodine. Gospodine, ti svim ljudima u crkvi daješ vlastito poslanje. Čuvaj u duhu evanđelskoga služenja pastire crkve, papu Franju, biskupa našeg Tomislava, sve biskupe i svećenike, da pastirskom mudrošću prepoznaju dar svakoga poslanja i budu mudri čuvari zajedništva u crkvi, molimo te. Po zagonu svetoga Franje, usliši nas Gospodine. Gospodine, milosne početke Franjevačkog reda i svoj poziv na služenje, sveti je Franjo stavio službu sveopćega poslanja crkve. Prodahni žarom svoga duha sve članove velike Franjevačke obitelji, da i danas budu osjetljivi na potrebe crkve, te po nasljedovanju stopa Gospodinovih budu živi u rest tvojoj crkvi, molimo te. O zagonu svetoga Franje, usliši nas Gospodine. Našem narodu obnavljao i u vjernosti čuvao po apostolskom djelovanju i redovničkom posvećenju mnogih zajednica koje slijede Franjina pravila života. Vrati našoj Franjevačkoj zajednici evanđeoski zanos i obdari je novim članovima koji će biti prenositelji tvoje ljubavi među siromašnjima i zaboravljenima, molimo te. O zagonu svetoga Franje, usliši nas Gospodine. Ti si Franjevačku obitelj uresio braćom i sestrama koji, živeći u svijetu, slijede duhu Franjevačke malenosti. Neka njihova prisutnost u svijetu izgrađuje naše društvo u istinskoj pravednosti i svesrednoj zauzetosti za kršćansko lice našeg naroda, molimo te. O zagonu svetoga Franje, usliši nas Gospodine. Gospodine, povjeravamo ti svu pokojnu braću i sestre, osobito one koji su nas zadužili svojim nesebičnim darivanjem i mjerom života. Njihovo služenje nagradi vječnošću gledanja tvoga lica, molimo te. O zagonu svetoga Franje, usliši nas Gospodine. Upravimo Ocu nebeskom svoju molitvu iščekujući dolazak njegova kraljevstva. Otče naš, koji jesi na nebesima, sveti se ime tvoje, dođi kraljevstvo tvoje, budi volja tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svagdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Bože, koji si u svetom Franju siromašnom i ponizom svome sluzi, na današnji dan udijelio nagradu vječnoga blaženstva, smjerno te molimo, prosvijetli nas i nadahni svojom milošću, da bismo življenjem Kristov evanđelja bili svjedoci tvoje blizine svakom čovjeku i tako postali dostojni istoga blaženstva među tvojim svetima, po Kristu, Gospodinu našem. Amen. Sada kada svećenik pokadi relikvije svetoga oca Franje, prvo će svećenici iskazati ljubljenje relikvije u počast, a onda ministranti i mi ostali vjernici. Za to vrijeme ćemo pjevati